Hvala vam predsjedništve. Ministrice, govorili ste o snažnom proračunu gdje će poljoprivreda imati prioritete, spomenuli ste isto i male poljoprivrednike. Htio bih reći nekoliko stvari kako ZPP funkcionira u Hrvatskoj i bojim se da je retorika o malim poljoprivrednicima često ostala samo na tome, na retorici. Naime, u Hrvatskoj 0,5% gospodarstva poljoprivrednih dobiva čak 1/3 svih potpora, vidite taj nesrazmjer. To se jednostavno ne može raditi u situaciji kad je 97% svih hrvatskih poljoprivrednika mali i mikro. Ne možete u toj situaciji toliko novca davati velikima. Slično je kod mjere 4, za nju je pripremljeno 400 milijuna, od toga je 240 milijuna, dakle nešto više od pola dobilo 70.000 malih, a 160 milijuna 1500 velikih. Opet se vidi taj nesrazmjer. Dalje je problem kod potpora što EU ispunjava sve što treba platiti, a nacionalni dio se ne isplaćuje u potpunosti. Konkretno 2017. godine EU je isplatila 2,3 milijarde, a Hrvatska je samo 1,1 milijardu, što je pola od onoga što je Hrvatska trebala isplatiti. Što znači da je u 6 godina poljoprivreda Hrvatska zakinuta za cijeli jedan proračun potpora. Pa kako vi sa svoje pozicije možete uvesti ravnotežu između velikih i malih u cijeloj Europi, prije svega kod nas u Hrvatskoj i svoje ministarstvo? Hvala. Treće pitanje je bilo vezano za vrste plaćanja, odnose između malih i velikih. Iako je ovdje i korištenje omotnice za izravno plaćanje, iako je riječ o isključivo nacionalnom pitanju, pokušat ću odgovoriti da je u mandatu ove Vlade, da su u mandatu ove Vlade razvojne alokacije za male i velike, da su prioritizirana mala gospodarstva te im je omogućen veći udio u alokaciji da im je omogućen odvojen udio u alokaciji. To je značajno povećao udio korištenja pogotovo programa ruralnog razvoja od strane malih. Povećane su alokacije, prioritizirani su sektori koji su trebali biti prioritizirani, potpuno su odvojeni natječaji za male i velike te je veći iznos novca iz najvažnijih investicijskih mjera, posebno mjere 4 o kojoj je ovdje bilo riječ, dan sektoru malog i srednjeg gospodarstva. Otprilike 60% je išlo na sektor malog i srednjeg gospodarstva, 40% na velike. Nije samo broj velikih parametar kojim se treba voditi, isto tako treba se voditi parametno o udjelima u pojedinoj proizvodnji, o udjelima u tržištu i slično, a pri tome omogućivati malima naprijed. Što se tiče ukupne omotnice za izravna plaćanja, Hrvatska je bila i još uvijek je u phasing in procesu, pri čemu je definiran maksimalno mogući dio koji Hrvatska može imati od izravnih plaćanja te postepeno povećavanje EU udjela u njemu. Unutar toga Hrvatskoj je bilo dozvoljeno, a nije bila obveza sukladno proračunskih mogućnostima dodavati nacionalna sredstva do ukupno utvrđene visine omotnice. To je Hrvatska radila koliko je mogla, a veseli me što mogu reći i netočni su podaci o 70% udjelu primjerice u odnosu na maksimum. Veseli me što mogu reći da je prošle godine premašen 90% udio od osnovne omotnice, a da je za 2020. godinu prvi put dosegnut 100% udio od ukupne omotnice u Hrvatskoj, tako da smo i taj problem riješili.